Javne ustanove, kulturno-sportski i rekreacioni centar Iliđa te za kulturu, sport i rekreaciju Hrasnica rade uz niz problema. Neodgovarajuće grijanje, krov koji prokišnjava, neki su od njih. Tome je posvećena i prva tematska sjednica općinskog vijeća Iliđa. U proteklom periodu ova ustanova organizovala je niz kulturno-sportskih manifestacija, a kako bi se poboljšao njen i rad ustanove za kulturu, sport i rekreaciju Hrasnica, održana je tematska sjednica. Ova sjednica je planirana i programom rada općinskog vijeća i evo kolegi je zaključio da održimo takvu jednu sjednicu i da se svi problemi koji su se gomilali, nagomilali, riješe kroz jednu ovakvu sjednicu.